Ovo je priča koju sam vam morao napisati. Ovo je priča koju ću pisati sve dok se budem zaljubljivao. Znači, još dugo. Prva ljubav, DJ. DJ je imao 12 godina. Majda 14. DJ je bio smrtno zaljubljen u Majdu i mislio je da neće preživjeti. Kad se Majda tek doselila u ulicu, izazvala je pravu uzbunu među rajom. DJ je do tada još uvijek smatrao da je najvažnija stvar na svijetu znati što bolje igrati remi i poker. Zato se čudio svojim ranama kako mogu da razbijaju glavu oko neke glupe ženske. I dalje je provodio dan uzimajući lovu na kartama starijim frajerima koji su ga smatrali za jetima, a u stvari nisu znali čak ni Francuzu svezati na remiju. A onda sreo ju je na ulici. Osjetio kao da ga je nešto udarilo. Počeše mu noge klecati i zaljubio se. Od tada su ga stalno viđali ispred Majdinih prozora, uvijek se slučajno motao po mjestima na koje je ona išla, a kako je išla u supletnu smjenu od njegove, on je prestao ići na nastav. Do kasno noć je ostao skriven u nekom buđaku, pogled uprtog u njene prozore, sve dok se i posljednje svjetlo ne bi ugasilo. Tek tada bi odlazio kući i ne bi spavao cijelu noć. Kad god bi je sreo na ulici, pomislio bi, moj Bože, ja ovo umirim. Njegova zaljubljenost mu je donijela i materijalne neprilike. Kako su igrali poker, igrali su na terasi njene kući, a s koje se moglo vidjeti njen prozor. Više pažnje posvećivao tome hoće li se ona pojaviti na prozoru nego kartama. Koliko li je fleševa ili fulova propustio. Zbog nje se je napio prvi put u životu. Vraćajući se jedne večere sa terase, poslije jedne od rijetkih uspješnih partija u posljednje vrijeme, bukvalno se sudario sa njom. Prvi susret licem u lice. Promrljao je nešto što je trebalo da bude izvinjenje, otišao, bolje reći otrčao, u prvi podrum i uzeo litar žilavki. Dok je pio vino u obližnjem parku, na klupi, pravio je najizbiljnije planove kako da se ubije. Kako ga je vino obuzimalo, ideja o samoubistvu se činila sve besmislenijom, a umjesto toga donio odluku da sutra priđe Majdi. Šta poslije toga kad joj priđe, o tome nije mislio. S tom idejom i s mukom u želucu je otišao kući i nakon duže vremena zaspao kao zaklan. Bez Belida je sutra zlavi nije prišao. Od tog dana je stekao uvjerenje da je uz alkohol sve lakše i jednostavnije. Tek poslije mnogo godina shvatio je smisao one narodne piće cviće, a mamurlu govno. Jednog jutra se probudio, vidio je kamion ispred njene kuće natovaren namještajem. Pogledao je prema njenim prozorima i primijetio da na njima više nema zavjesa. Majda se selila. Tu selbu je shvatio kao prevaru, kao nevjerstvo s njene strane i tada je čvrsto odlučio da se više nikad ne zaljubi. I dan danas se drži te odluke sve dok ne sretne neku curu, osjeti nešto poput udarca i pomisli, moj Bože, ja ovo umirem. A to mu se dešava svakog dana, svakog sata.